Zvjerski događaj kada su Ustaše ubile 52 učenika u mjesnoj školi u banjalučkom naselju Šargovac nikada ne smije biti zaboravljen, poručili su prisutni. Zločinu u Šargovcu mora se pokloniti posebna pažnja. Poručeno je na Parastosu jer je po broju žrtava i surovosti izvođenja to bio projektovan i smišljen zločin, čija je namjera bila genocidna. Iako je prošlo 73 godine od zločina, zločin se ne zaboravlja. Kao što vidite, danas je mnogo ljudi došlo, okupilo se i učenici, i roditelji, i gosti, i mješteni, i roditelji, tako dalje, tako da zločin nismo zaboravili, niti ćemo zaboraviti. Obaveza Republike Srpske i grada Banja Luka je da njeguje uspomenu na ovaj zvjerski zločin, ali i na druge zločine koje je počinila nacistička nezavisna država Hrvatska. Zato je, pored spomen ploče i česme, u Šargovcu potrebno izgraditi i spomen park, koji će biti trajni spomenik i upozorenje na ovaj krvavi zločin, poručili su nadležni. Kad se dogodi ovakav zločin i na tako svirep način i sa takvom odlukom da se ubijaju djeca zbog toga što se tako zovu, što su pravoslavne vjeroispovijesti, to se ne da ni popričati ni izmjeriti. Da se ovdje uradi spomen park koji će zarad bolje budućnosti nas i naše djece stalno podsjećati na taj tragični događaj, grad će podržati i realizaciju takve ideje. Ustaše su 7. februara 1942. godine u pokolju Srba u banjalučkim naseljima Motike, Šargovac, Drakulić i u rudniku Rakovac na zvjerski način bez ispaljenog metka pobile više od 2300 Srba, među kojima je bilo 551 dijete. Među ubijenim bila su i 52 učenika Šargovačke osnovne škole.